Moje ime je Grill Bears, ja sam najpoznatiji instruktor preživljavanja na svijetu. Danas sam već 8 godina u penziji, a preživio sam u najsurovijim predjelima na zemlji i jeo stvari koje pas s maslom ne bi pojeo. Ja sam pojeo psa, a maslo sam ostavio da mogu namazati noge u hladnim zimskim noćima. Preživio sam Gardenland, stambeni kredit sa kamatnom stopom preko 10%, a bio sam i oženjen. Bogato iskustvo pomoći će mi na mom posljednjem velikom zadatku. Nalazim se u Bosni i pokazat ću vam kako penzioner u ovoj zemlji može preživjeti. U Bosni sam bio već 2 puta i nisam uspio. Pokušao sam od radničke plate kupiti fasungu i odustao sam, dok sam drugi put morao 2 djece opremiti u školu. Ovo je zemlja sa najboljim socijalnim sistemom na svijetu. Ljudi ovdje nakon dugog radnog staža u penziji se zadržavaju vrlo kratko i obično ih možete sresti na ovakvim mjestima. Moje ime je Grill Bears. Znam da sam to već rekao i nisam još senilan, ali tako se to u emisiji treba 2 puta reći. Poželite mi sreću, jer u ovoj epizodi ću vam pokazati kako preživjeti penziju u Bosni. Ako se nađete u penziji u nekom gradu u Bosni, prvo što morate je potražiti hranu. Kao i svi penzioneri ovdje, naviknut sam da ne jedem često, ali moj stomak mi govori da je vrijeme da se nešto pojede. Ako poznajete teren, onda znate da postoje mjesta koja su poslije Nove godine, 1. maja, Božića ili Bajrama, pravi izvor hrane. Za ovo što ću vam sada pokazati, potreban mi je komad kruha i budem li imao sreće, možda do kraja dana nešto i pojedem, prije nego mi padne tlak za hitne. Da, to je komad kruha nepoznatog porijekla. O, kakva sreća! Mogao bih čak i sam sebe zavarati nečim što neodoljivo podsjeća na šampitu. Pogledajte ovo mjesto. Ovdje se peče neka meni nepoznata životinja. Prava bi ludost bila otići kupiti kilu tog mesa, jer bi me to do kraja mjeseca odvelo ravno u smrt. Uzet ću štap koji sam napravio od sušenog gnojevog vrata i na vrh ću nabosti komad kruha. Iskoristit ću nepažnju mesara i lagano ću kruh protrljati o to divno meso. To će mi dati lažni osjećaj da sam jeo meso i omogućiti da preživim još koji dan. U ovoj zemlji smrtonosna opasnost za svakog penzionera su režije. Mislim da mi se jedna takva opasnost približava i pokazat ću vam kako preživjeti račun za struju ili vodu. Na sebe stavit ću komad stola na kojem se nalazi svakodnevna penzionerska trpeza. Kleknut ću nasred sobe i umiriti se. Ako uspijem izbjeći ovaj račun, mislim da bih do utorka imao velike šanse da poživim. Čujem inkasanta, ali ću ostati miran sve dok ne ode. Za preživljavanje je bitno lukavstvo i ovaj put sam uspio. Zime su ovdje hladne i puno lakše mi je hodati po gradu nego biti u ledenoj sobi, jer nemam drva. Zato piškam svako malo, jer mi je prostata naprosto popustila. Usto sam i prehlađen i pecka me kao da piškim šišarke. Moram pod hitno u apoteku. Od običnog recepta koji sam dobio na tomboli za dan penzionera, napravit ću zeleni recept kako bih podigao lijekove. Dovoljno je recept protrljati od svježu zelenu travu, koju ovdje možete pronaći i pravac apoteka. Nadam se da mi neće tražiti knjižicu, jer hitno moram zaustaviti ovo piškanje, zbog koje gubim vodu. Ovdje je svaka minuta dragocjena i svaki preživljeni dan je kao dobitak na lutriji. Ponovo sam u svom skrovištu, za koje plaćam kiriju pola penzije. Oh, ponovo ti prokleti računi.
Ovaj put pokazat ću vam način kako da odbijete još jedan račun. Na ulazna vrata postavit ću osmrtnicu, koju sam skinuo sa obližnjeg drveta. Uzet ću čaršav koji sam napravio od plućne maramice goveda i zamotat ću se u njega. Stavit ću i nož preko sebe. Ovom metodom sam izbjegao mobilizaciju 1941. Mora upaliti. Čujem inkasanta kako se čudi i govori da što sam plaćao, ali upravo to sam htio. Na ovaj način ću se odbraniti od smrtonosnih režija i povećat ću šanse da ponovo prvog u mjesecu ugledam poštara. Moj Jarane, imam ja za tebe još zamki. Ostao sam bez hrane i postaje mi neizdrživo ledeno. Morat ću se ponovo vratiti u šumu, među vukove i medvjede, gdje sam puno sigurniji. Skoro će noć i morat ću upaliti vatru. Dovoljna mi je jedna grančica koju ću trljati među dlanovima, kako bih upalio vatru. To je barem lako i ko imalo zna o preživljavanju, ovo mu je kao tablica množenja. Nastavljam trljati. Mislim da je svanulo, a vatra nije planula. Imam osjećaj da sam ukočen, da sam prilično smrznut i da nikada više neću vidjeti poštara. Kao da čujem topot konja i glasove čudnog čovječuljka u plavom kaputiću i njegovog šegrta. Eho, šta je ono nacisnjel se lovedne? Bolje da vidjamo šta je ono. Eho. Ja, a jedna mica. To je ovo, slovedne. Evo on ga i opet što jede one životinje svakve, izgleda da se smrzu. Haj pored vamo, da ga vozimo za Bihać, haj požuri. Haj požuri, slovedne. Aj, 200! 200! Pusti,